Poštovani gledatelji, dobar vam dan u pregledu tjedna. Posjet izaslanstva Njemačke grada Dubrovnika Mostaru. Posjetili smo najpoznatija kupališta u Hercegovini te provjerili gdje Hercegovci traže spas od visokih temperatura. Naša kamera zabilježila požar u Studencima u općini Ljubuški. U okviru posjeta izaslanstva Njemačke i grada Dubrovnika Mostaru održana je radna večera na kojoj je ministrica financija Federacije Bosne i Hercegovine Jelka Miličević razgovarala s članovima izaslanstva. Nakon radne večere izaslanstvo se s domaćinima uputilo na koncert jazz orkestra Big Band iz Njemačke. Koncertom se potvrdilo postizanje sporazuma o izgradnji centra za djecu s posebnim potrebama. Drugi dan posjeta izaslanstva započeo je sastankom roditelja djece s posebnim potrebama te s nastavnim osobljem škole za djecu s posebnim potrebama. Na sastanku je prezentiran projekt Centar za djecu s posebnim potrebama u Mostaru. Razgovaralo se i o problemu smještaja djece i osoba s posebnim potrebama, o borbi za izgradnjom centra te zakonskim okvirima. Centar za djecu s posebnim potrebama sadržavao bi trajni i privremeni smještaj, ambulantu, osnovno školstvo, radionice i sve što je potrebno kako bi se njihovi korisnici osamostalili u najvećoj mogućoj mjeri. Izaslanstvo se nakon prezentacije i obilaska gradilišta uputilo u osnovnu školu za djecu s posebnim potrebama, gdje ih je ravnateljica Maja Mustapić uputila u rad i projekte škole. Udruga Vedri osmijeh na čelu s ravnateljicom Danielom Kegelj srdačno je dočekala izaslanstvo, a nakon radnog ručka s mandatarom vlade HNŽ-a Nevenkom Hercegom, izaslanstvo se uputilo na Filozofski fakultet Sveučilišta u Mostaru, kako bi sudjelovali u okruglom stolu pod nazivom Kako urediti bolju Bosnu i Hercegovinu. Dvodnevni posjet Mostaru završio je sastankom s predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine doktorom Draganom Čovićem. Bez sumnje, Centar za djecu s posebnim potrebama u Mostaru je neophodan, a roditelji i izaslanstvo Njemačke i Dubrovnika te odjel za iseljeništvo HNS-a BiH vjeruju u njegovu skoru realizaciju. S obzirom na ekstremno visoke temperature koje ne popuštaju već tjednima, odlučili smo posjetiti najpoznatija kupališta u Hercegovini te saznati gdje Hercegovci traže spas od ljetnih vrućina. Na području općine Ljubuški u Hercegovačkom kršu nalaze se vodopadi Kravice. Zbog nižeg vodostaja rijeke u ljetnim mjesecima ispod slapova vodopada uživa se u kupanju i vodenim sportovima. Bez sumnje tok rijeke Trbižac stvara prirodne ljepote koje privlače turiste iz različitih krajeva svijeta. U okviru općine Čitluk u Herceget na selu Međugorje odnedavno postoji jedna plaža. Bazen je rađen po bio dizajn tehnologiji i to je prvi bazen u cijeloj regiji, rađen bez korištenja keramike, a osim na bazenu rashlađenje je moguće potražiti i u vanjskom baru. Također tu su i bazeni u okviru sportsko-rekreacijskog centra u Međugorju. Požari u ljetnim mjesecima nisu rijetkost, a naša kamera zabilježila je onaj u mjestu Studenci u općini Ljubuški, gdje su desetine vatrogasaca gasile požar koji je prijetio kućama i lokalnom stanovništvu. Ekipe na terenu nisu uspjele spasiti nekoliko plastenika koji su izgorjeli u vatrenoj stihiji, a stanje je na terenu bilo dramatično te su uloženi nadljudski napori da se situacija stavi pod kontrolu. 5 vatrogasnih vozila sudjelovalo je u gašenju požara, a u pomoć je priteklo i lokalno stanovništvo, te su na teren upućene i dodatne vatrogasne snage iz Čapljine, Čitluka i Ljubuškog. Situacija je bila i više nego dramatična, a na ovom je dijelu općine Ljubuški isključena čak i električna energija. Konzum Sarajevo donirao je službi za psihofiziološke i govorne poteškoće Doma zdravlja Mostar 2 ortopedske stolice Mija. Stolice se koriste za djecu kod kojih zbog izraženih smetnji kretanja, sposobnost držanja trupa i glave prilikom sjedenja nije moguća bez potpore. Inače, trenutačno u gradu Mostaru postoji samo jedna ovakva ortopedska stolica. U mostarskom hotelu MEPAS održana je dvodnevna konferencija pod nazivom Uloga komisija za ravnopravnost spolova parlamenta Bosne i Hercegovine. Radionicu provodi Gender Centar Federacije BiH, a njegov značaj se ogleda u većem broju sudjelovanja žena u javnom odlučivanju, politici te zakonodavnoj vlasti. Iako je dosta toga već učinjeno, ima stvari na kojima još uvijek treba raditi. Dakle, ipak je napravljen značajan iskorak od dana donošenja zakona jednakopravnosti spolova na nivou federacije od 2003. godine do danas. Gender centar provodi dvije značajne strategije, a one su vezane za nasilje u obitelji, te da se u proračunske procese više uključuju žene. Kako napraviti pivo u kućnoj radinosti saznali smo od gosta Top magazina Renata Juričića. Gost sportskih minuta bio je mostarski boksač Emil Markić,
dok smo u kutku rezerviranom za najmlađe ugostili mališane iz dječjeg vrtića Sunce. A za sve obožavatelje mostarskog hip-hop dua Sove, provjerili smo kad izlazi novi album, te kako su uopće došli do ideje osnivanja benda, o razlozima prekida istog, te šta nam spremaju za jesen, kad izlazi dugo očekivani album pionira bosansko-hercegovačkog hip-hopa. Poštovani gledatelji, sve spomenute emisije možete pogledati u našim TV rubrikama. Pratite nas i dalje na web adresi prvi.tv te na Facebooku i Twitteru. Mi se vidimo za točno 7 dana, do tada srdačan vam pozdravim, doviđenja.